Sve prisutne, a posebice naše goste iz Zagreba, veterane Dinama iz Zagreba. Ovim putem zaželio bih dobrodošlicu svim našim gostima. Župan Sisačko-moslavačke Ivan Žinić. Načelnik općine Lekenik Ivica Perović. Donačelnica Marisa Zlovolić. Predsjednika zajednice sportskih udruga i klubova u općini Lekenik, direktora turističke zajednice općine Lekenik, još tošta Božidar Antolec. Predsjednik udruge veterana 57. Samba Željko Srpak. Dopredsjednik udruge veterana 57. Samba Marin Jakopović. Predstavnike Elektre Sisak, predstavnike Lige veterana gospodina Milatovića sa sucima, predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Petrovec gospodina Ivu Šašu i tajnika Stevu Cekovića, te sve koji su doprinijeli u razvoju i razlogu zašto smo se danas okupili u ovolikom broju. Nakon pozdravnog govora želio bih sa par riječi obrazložiti kako je nastala udruga Stjepan Grgac pa sve do danas. 2002. godine u nedostatku športskog kolektiva u našem mjestu odlučili smo osnovati športsku udrugu gdje je primarni cilj okupljanje mladih oko sporta i razvoj našega sela.
Odlučili smo udrugu nazvati po našem poginulom prijatelju, hrvatskom ratniku i heroju, zapovjedniku Sisačke 57. brigade, brigadiru Stjepanu Grgacu Grgi. Dugo godina smo se mučili sa igralištem, prostor za rad udruge nije bio adekvatan, ali uvijek smo se nadali boljemu. Udruga je radila najviše kroz nogomet na turnirima, organizirali smo svake godine memorialni turnir u čast našega Grgi, koji dan danas organiziramo, nadamo se da ćemo ga još dugo godina organizirati. Tako je bilo. Krenuli smo u radove oko infrastrukture, proširenje svlačionica, napravljena je ograda oko igrališta i registrirani su veterani u Ligu veterana Sisak. Malo pomalo, uz ogromnu pomoć općine Lekenik, posebice našeg načelnika Ivice Perovića, koji je uvijek imao sluha za naše razumijevanje i potrebe, izgrađivali smo infrastrukturu oko igrališta. Dignut je kat iznad svlačionica, pretvoren u prostor za druženje, izgrađene su kabine, te se rodila ideja da se samo nastavi na kabine za rezervne igrače i izgradnja tribine, koja je evo nakon par godina dograđivanja poprimila sadašnji oblik. Zahvaljujem se svima koji su sudjelovali u ovom projektu. U svemu tome, 3 godine nakon ideje o registraciji kluba, 2012. godine, registrirana je momčad seniora, koja već druge sezone svoga postojanja osvaja ligu nakon njih. 2013. osnivamo ekipu pionira, koja iste godine, kada je osnovana, postaje prvakom svoje kategorije. 2015. godine osnivamo limače, koji također postižu zavidne rezultate u konkurenciji sa puno bogatijim i dugovječnijim klubovima, sve uz ogroman trud, rad i zalaganje trenera i voditelja selekcija. I eto, nakon osnivanja športske udruge, osnivanja NK Petrovac, danas stojimo ovdje pred gotovo završenim dijelom našega kluba, naše udruge i svečano otvaramo ovaj naš, sada slobodno i s ponosom možemo reći, športsko-rekreacijski centar koji će nositi naziv našega Grge. Iznimno sam ponosan što sam dio svega toga sa svima vama. Hvala. Jednom zahvaliti prije svega općini Lekenik, na čelu sa načelnikom Ivicom Perovićem, donačelnicom Marisom Zlovolić, pročelnikom Ivanom Mužekom, gospodinom Vedranom Havidićem iz komunalnog općine Lekenik, Marijani i Davorki što su mi u svako vrijeme pomagali u papirnatom obliku u rješavanju potrebite dokumentacije pri dovođenju struje na igralište, izgradnje objekata na igralištu te tribinama. A sada bih par riječi prepustio načelniku Ivici Peroviću. Poštovana obitelji pokojnog suborca gospodina Grgaca, poštovani branitelji i obitelji poginulih branitelja, poštovani župane, poštovani evo igrači nogometnog kluba Dinama, mještani Petrovca, igrači nogometnog kluba i naravno svi mještani općine Lekenik, evo ja vas najsrdačnije pozdravljam u svoje osobno ime svojih suradnika, ime općine Lekenik, želim vam dobrodošlicu, evo prvenstveno dečkima iz nogometnog kluba, evo nadam se da ćete se danas ovdje ugodno osjećati. Ja neću biti predugačak, ovo nije moj običajni rekvizit, pa se ne snalazim baš pre najbolje ovoga, ali dobro. Želim samo reći da se želim zahvaliti na velikom trudu i angažmanu svim mještanima Petrovca koji su zaista si dali truda, koji su ovdje radili. Prvenstveno treba izdvojiti evo Marija i Gorana, tu je negdje i Ceki, i Čeva, evo i predsjednik nogometnog kluba, koji su evo najviše bili uporni i najviše si dali angažmana oko izgradnje ovog objekta, koji je općina Lekenik pomogla sa nekih 100.000 kuna svih ovih godina koliko se to radi. I mislim da evo je to svima vama na ponos. Moram reći da evo ja sam izuzetno ponosan na vas. Ponosan sam zbog toga jer će ovaj športsko-rekreacijalni centar nositi ime pokojnog Stjepana Grgaca Grge, mog suborca, da kažem, mog zapovjednika, koji je svoj život dao za domovinu. Evo, to je nešto što nas obvezuje i sve vas da još puno toga moramo ovdje napraviti. Želim vam čestitati i hvala vam lijepo i evo, za uspomenu ću dati, evo Mario, tu je negdje predsjednik nogometnog kluba, evo i njemu, evo jednu loptu, tako da imaju za uspomenu i za drugo sjećanje, dok se ne potroši, naravno. Hvala.
Zahvalio bih se na riječima Ivice Perovića, a sada bih molio da se sa par riječi obrati župan Sisačko-moslavačke županije, gospodin Ivo Žinić, koji je ujedno i pokrovitelj prijateljske utakmice veterana Petrovca i veterana Dinama Zagreba. Draga obitelji pokojnog suborca Stjepana Grgaca, dragi branitelji, poštovani načelniče, dragi igrači našeg slavnog kluba Dinama, evo, dobro došli ovdje u Petrovec, u Sisačko-moslavačku županiju. Uistinu mi je drago da prilikom otvorenja ovog sportskog rekreacijnog centra Petrovec dođe jedna ovakva momčad, naši Dinamovci, za koje smo svi navijali, naše srce je bilo uz vas, a vi ste prenosili slavu slavnog kluba i imena hrvatskog. Evo, dragi moji Petrovčani, uistinu mi je drago da mogu danas ovdje biti zajedno s vama na ovoj svečanosti i drago mi je da radite na način kako je vaš slavni sumještan njenim naš junak i ratnik, pokojni Stjepan Grgac Grga, radio i vodio postrojbe u Domovinskom ratu. Uvijek kao branitelj sjećam se zadnjih trenutaka zajedno s njim prije same Oluje, kad smo imali zadnji dogovor prije početka i tada smo rekli vjerojatno nećemo svi doživjeti radost slobode. Nažalost, evo, ovim putem se sjećamo naše Grge koji nije doživio slast pobjede slobode. Ali vi, mještani Petrovca, vodite brigu o svojim slavnim ljudima i evo, radite na način da mladima omogućite kvalitetniji život u ovom malom mjestu. Ovo je velika stvar za Petrovec, ovo je malo za neke velike gradove, mjesta, to izgleda mizerija, ali ako znamo na koji način ste vi ovo sve stvorili svojim vlastitim radom i trudom, zalaganjem, onda vam na tome čestitam. Evo, zahvaljujem i načelniku koji vas prati dugi niz godina, evo ja vas pratim zadnji godinu i pol dana, jer toliko sam župan, vjerojatno ću vas pratiti još puno, puno više. Želim da i dalje ovako napredujete, a u meni kao županu Sisačko-moslavačkom imate punu potporu i moralnu i financijsku i što god bude trebalo u datim okolnostima ćemo pomoći. Još jedan put čestitam, želim da nastavite ovako raditi. Vi ste primjer ove općine, ove županije, kako se i sa ničim može napraviti puno. Još jedan put hvala vam na pozivu da danas sudjelujem ovdje na ovoj svečanosti i želim puno uspjeha svima vama. Evo, nogometaši neka igraju, a vi koji vodite udrugu nastavite ovim tempom. Živjeli i svako vam dobro. Zahvalio bih se županu na prigodnim riječima, te bih sada molio obitelj poginulog brigadira Stjepana Grgaca da pristupi svečanom otvorenju športsko-rekreacijonog centra Stjepan Grgac Grga Petrovec, te ujedno zahvala našem sponzoru klesaru Josipu Slavulju koji je izradio ovako lijepu ploču. Zahvaljujemo se. Ovako, samo još kratko, prije početka rivalne utakmice veterana Petrovca i Dinama, molio bih da ispred turističke zajednice općine Lekenik, gospodin Božidar Antolec, uruči prigodan poklon našim gostima iz Zagreba. Mislim da smo mi počašćeni igrači bivši Dinama što smo ovaj danas s vama. Ja ću još par riječi reći poslije na večer, onda bolje govorim. Ja bih se svima zahvalio što ste imali strpljenja da ovo malo poslušamo i sve to. Znači, športsko-rekreacioni centar Stjepan Grgac Grga je, smatra se otvorenim, te bi molio
rekreativce, nogometaše da krenu na terene, da krenemo sa nogometom, što smo i ovdje došli. Hvala vam. Evo ćemo pojedinačno. Rezultat je još uvijek iz prvog poluvremena 3-1 za Dinamo. Golove za Dinamo postigli su igrač sa brojem 3, Daniel Štefulj, Robert Kerić i Veldin Karić. Za Petrovac gol je postigao Zdenko Žinić. Bravo, Fabian! Eko, bravo, da Riba! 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 Evo, Vlad, dođi tamo. Evo! Po pitanju porada, a? Da. E, gotovo je, gori! Gotovo je.
Prvo!